Ima raznih tehnika, od dekupaža do preko keramike, preko, mislim, ne mogu se sve sjetiti, ali do čak i maske, karneval, božićne, uskrsne detalje, sve prilagođeno vremenu kako se mora prikazati jedna lijepa izložba. Zaista smo se trudili, moje djelatnice i ja, da taj izlog stalno bude nekako uređen, da privučemo te naše kupce. U biti mislim da im to i dugujemo. Jako lijepo je vidjeti osmijeh na licu kad neko prođe i provjeri u taj izlog i vidi nešto zanimljivo. U biti trudimo se da uvijek bude interesantan. Naravno, i dalje ćemo se to truditi i tokom 2014. Da baš u turističkoj sezoni, kad je pun grad ljudi, kad svi dućani rade, da ipak neko zastane baš pred mojim izlogom i da uđe u dućan. Mislim, to je onda jako važno nekako privući da neko baš izabere baš dućan gdje će nešto kupiti. Uglavnom, izlog je uvijek jako vesel i to se sviđa, evo i turisti ulaze unutra i isto tako kažu kako je baš malo drugačiji izlog i da se žele ući i nešto kupiti.